Pozdrav svima, u ovom videu radimo racionalne brojeve. Ako je x jednako 7 šestina, y 3 četvrtina i z minus 1 polovina, izračunaj x plus y minus z pod a i pod b imamo y minus x u zagradi plus z plus y u zagradi. Ajmo prvo da radimo primjer pod a. Dakle, umjesto ovih nepoznatih menjamo sa njihovim vrednostima. X nam je minus 7 šestina, pa ćemo pisati minus 7 šestina plus y je 3 četvrtina i imamo minus, z nam je minus 1 polovina. Dakle, treba da vodimo račune na znake ovih brojeva. Ovaj ovdje je pozitivan. I to je dalje jednako. Ajmo sva tri odjednom da računamo. Prvo ćemo se osloboditi zagrade. Dakle, ovo je minus 7 šestina plus 3 četvrtina. Ovdje će minus i minus kad se oslobodimo zagrade dati plus, pa ćemo imati plus 1 polovina. Tražimo n za s za 6, 4 i 2. Po svemu sudeći to će biti 12. Dakle, ovaj prvi ću proširiti sa 2, ovaj ću proširiti sa 3, a ovaj sa 6. Pa ćemo dalje imati, dakle ovaj minus prepisujemo, 7 puta 2 je 14, kroz 7, 6 puta 2 je 12, plus, ovdje imamo 9 kroz 12, i ovdje kad proširimo to će biti 6 dvanestina, plus 6 dvanestina, da je dalje jednako. Sad imamo ovdje minus 14 plus 9. Dakle, gledamo uvijek znak ispred. Minus 14 plus 9, to je isto kao i 14 minus 9, odnosno 5. Samo što gledamo čija apsolutna vrednost je veća, to će biti vrednost ovog prvog broja. I prepisujemo njegov znak. Dakle, on je negativan, pa ćemo prepisati minus. I dakle, rekli smo da je to 5, dakle bit će minus 5 dvanestina plus 6 dvanestina da je jednako. Sad imamo minus 5 plus 6, gledamo čija apsolutna vrednost je veća, to je broj 6, pa će biti pozitivan rezultat. I oduzimamo, dakle, čim su različiti znaci, onda se oduzimaju, 6 minus 5 je 1, rekli smo da će biti plus, dakle ostaje nam jedna dvanestina kao rješenje ovog prvog primjera. Sad radimo primjer pod b. Dakle, umjesto y pisat ćemo 3 četvrtine. Pa imamo minus, x nam je minus 7 šestina, stavljamo zagradu. Plus, z nam je minus 1 polovina, plus y nam je 3 četvrtine. Da je jednako. Ajmo prvo da se oslobodimo ove unutrašnje zagrade. Dakle, imat ćemo 3 četvrtine, minus i minus daje plus, pa će biti 7 šestine, plus, ovdje u zagradi možemo odmah da svedemo na zajednički imenilac, ovaj prvi ćemo pomnožiti 2 da bi nam i dole bilo 4, pa će biti minus 2 četvrtine plus 3 četvrtine. Što je dalje jednako, ovdje također tražimo n za s, za 4 i 6, to će biti 12, prvi množimo sa 3, drugi množimo sa 2. 3 puta 3 je 9, dvanestina plus, ovdje imamo 14 dvanestina. Zatvorimo zagradu, plus, ovdje imamo minus 2 plus 3, dakle, apsolutna vrednost ovog drugog broja je veća, broj 3, tako da će biti pozitivan rezultat. Ova zagrada mi i nije trebala, ali nema veze. I imamo minus 2 plus 3, odnosno 3 minus 2, to je 1, pa mi ostaje 1 četvrtina. Da je jednako. 9 plus 14 je 23 dvanestine plus 1 četvrtina. Sad samo ovaj drugi proširimo sa 3 da bismo dole dobili 12. Pa ćemo imati 23 dvanestina plus, ovdje nam ostaje 3 dvanestina, što je dalje jednako. 23 plus 3 je 26 kroz 12. Ajmo prvo sa 2 pa ćemo vidjeti. To će biti 13 kroz 6.
odnosno ovdje imamo dva cela i jedna šestina. Dakle, ovo je rezultat ovog drugog primjera. To je to, pozdrav!